smanjene plaće jedna od tih predizbornih darova koje HDZ spušta u tu košaricu od 1.1.24. Tu je još jako puno stvari i povećanje braniteljskih mirovina i obećanje stambene politike i različita socijalna davanja koja rastu baš u tog trenutka zakon o osobnoj asistenciji. Može li oporba i čime tome parirati? Pa dakle, za početak građanima treba biti jasno da neće, čak i ako se provedu ove najave, neće se zapravo njima HDZ povećati plaće. Dakle, ako se smanji porezno opterećenje, samo će im država uzimati manje kroz taj vid poreza, ali istovremeno će plaćati više primjerice za troškove goriva, vidimo da inflacija je dalje preko 10%, dakle samo do kraja godine će vjerojatno plaće vrijediti realno još 10% manje, dakle nije upitno koliko vi dobijete plaće, nego što sa tim možete kupiti, a činjenica je da u vrijeme sada vladavine HDZ-a možete kupiti sve manje. I mislim, nije HDZ baš od jučer na vlasti, već su od koje, 2015. 16. na vlasti. Dakle, oni su do sada sve ono što su htjeli napraviti, stvarno htjeli, su već i mogli napraviti. Sad je bilo i nekoliko godina bez izbora, dakle imali su vremena za provesti reforme i zdravstvenog sustava i mirovinskog i javne uprave i ostalo, međutim oni ništa od toga stvarno nisu napravili. Dalje imamo sve probleme koje smo i tada imali, neki su još i veći. Dakle, jednostavno, oni će naravno koristiti državni proračun da kupe glasove koliko je to moguće, međutim, na građanima je da procijene da li je to stvarno ono što je za njih najbolje, jer znamo da će tako biti u predizbornoj godini, a poslije toga, pa evo, kao i do sada. Ali što vi nudite? Dakle, oni već imaju jasnu predizbornu strategiju. Pa dakle, sa kompletnim izbornim programom ćemo izaći bliže izbora, ali ono što već sad mogu najaviti je da će stranka Fokus imati, evo danas smo pričali o poreznom i mirovinskom sustavu, sigurno ćemo u idućih otprilike dva mjeseca predstaviti i naš prijedlog poreznog i mirovinskog sustava. Neću sad ići u detalje, ali porezni sustav će sigurno ići u smjeru stvarnog rasterećenja, ali i pojednostavljenja, što je još bitnije. Ali isto tako ćemo ići i gledati u smjeru mirovinskog sustava prema jačanju drugog stupa.